Kao što vidite, Bujica tim je pojačan, ona je Petra i nećete je slomiti. Ona je ponosna kći poginulog hrvatskog branitelja, isto kao i naša Andreja Elena Barišić, koju već svi znate, a koja je dovela pojačanje u redakciju Bujice, a sada nek pate dušmani ovi koji bi nas kažnjavali. Da čujemo nešto.